dragi gledatelji, dobrodošli u još jedne ravnopravne. Danas imamo gosta, tajnik Veslačkog kluba Karlovac, Miroslav Katić, inače diplomirani politolog, radite u knjižnici na studijskom odjelu u gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića, predsjednik udruge Polka, ima još puno toga, evo, pa ćemo tijekom emisije malo vas predstaviti. Evo, ja bih voljela da od svih ovih raznolikih interesa vaših, od sporta do kulture, krenemo od veslanja. To nam je ipak neki povod emisije. Dakle, novo osnovani veslački klub Karlovac ima jednu lijepu priču, pa možda da krenemo od toga kako je uopće došlo do osnivanja jednog novog veslačkog kluba. Tako je. Dakle, u svibnju ove godine osnovan je u Karlovcu novi veslački klub Karlovac, čije su prostorije na Rakovcu pored River kluba, odnosno bivše ribarske kuće. Osnovali su ga bivši veslači na čelu sa predsjednikom kluba, bivšim karlovačkim olimpijcem Tihomirom Jarnjevićem. Klub je u tih, dakle, nekoliko mjeseci, dakle, od svibnja pa do danas napravio jako puno toga. Naime, moram prvo naglasiti, dakle, da veslanje kao takvo je kao prvo jedan od najzdravijih sportova, a kao drugo izrazito skup sport. I svaki čamac košta jako puno, svako veslo košta jako puno, sva oprema za samo veslanje izrazito skupa i u tom kratkom periodu moramo priznati da smo napravili stvarno jako puno. Trenutačno, dakle, imamo 7 čamaca, već smo bili i na brojnim natjecanjima, osvojili smo i puno medalja. Većinom su kod nas, dakle, trenutačno brojimo preko 60 članova, većinom su to veterani, ali naravno ima tu i juniora i kadeta i naravno cilj nam je omasoviti naše članstvo, pogotovo sa mlađim uzrastima. Upravo radi toga pokrenuli smo jednu crowdfunding kampanju čiji je cilj skupljanje 270 tisuća kuna. S tih 270 tisuća kuna namjera nam je kupiti jedan dvojac na pariće za juniore, 2 školska skifa za kadete i za juniore, jedno prateće vozilo za trenere i nadamo se, ukoliko bi ta crowdfunding kampanja bila uspješna, da bi od proljeća mogli krenuti i normalni treninzi za naše, dakle, mlađe uzraste. Uh-huh. Pa vidimo, u ovom kratkom periodu već imate stvarno respektabilan broj članova. Interes je dobar, odaziv je dobar. Interes je jako velik. Moram vam priznati da smo jako zadovoljni da smo u tako kratkom periodu uspjeli skupiti toliko brojno članstvo. Veslačka, dakle, zajednica, kako u Karlovcu, dakle, bivši veslači i veslačice, su se jako dobro, dakle, odazvali. Imamo isto tako veliku pomoć od bivših i sadašnjih veslača unutar, dakle, cijele Hrvatske, pa čak i inozemstva. Javljaju nam se, dakle, brojni simpatizeri. Upravo moram priznati, dakle, da radi sve te veće potpore samom klubu, klub, dakle, naglo jednostavno raste i radi toga smo i pokrenuli tu crowdfunding kampanju, možda malo i ubrzano, ali jednostavno naše potrebe su, dakle, iz dana u dan sve veće i veće i stvarno se nadamo, dakle, da ćemo od proljeća uspjeti skupiti traženi iznos. Trenutačno sada skupili smo preko 20 tisuća kuna. Nije, dakle, nešto što smo, dakle, u prvih 10 dana očekivali smo možda malo veći iznos, ali smo izrazito zadovoljni sa tim i nadamo se, dakle, da ćemo do kraja kampanje, koja traje još kojih mjesec i pol dana, skupiti sav iznos. Ali isto tako, kao što sam već naglasio, nismo radili neku tipičnu crowdfunding kampanju sa nekim vremenskim ograničenjem, tako da i ukoliko ne skupimo, nadamo se da ćemo taj iznos skupiti i nakon službenog završetka kampanje i da će, dakle, kao što sam već naglasio, od proljeća krenuti naša škola veslanja.
Evo, krenuli ste vrlo ozbiljno, imate velik broj članova, imate i solidnu opremu, koliko sad mogu to primijetiti, možda uvijek može bolje, ali ovaj, rezultati i natjecanja su isto tako dobri, već ste imali neke medalje i tako. Jesmo, imali smo nekoliko ovoga medalja, što se u zlatnih medalja u veteranskoj konkurenciji, imali smo isto tako medalje i u kadetskoj konkurenciji. Ponavljam, krenuli smo u početku ovoga sa samom pričom o kako bi potakli biti, kako bi potakli ljude da se bave veslanjem. Dakle, naš je cilj populariziranje samoga sporta, naš je cilj bilo i okupiti te bivše veslače, stvarati taj neki društveni kapital, ojačati veze među ljudima, popularizirati sami sport, a i možda i u konačnici od tog sporta promovirati ga i ponuditi kroz neku turističku ponudu u gradu Karlovcu. Naime, grad smo na 4 rijeke i vjerujemo da se kroz veslanje također moraš promovirati ljepote naših rijeka. Imamo, dakle, kao što ste rekli, imali smo, dakle, velikih uspjeha s obzirom da smo toliko mladi klub i imamo isto tako veliku želju i interes od brojnih roditelja da upišu svoje djece u školu veslanja kod nas i ukoliko, dakle, ta crowdfunding kampanja uspije, moći ćemo i omasoviti ovoga naše članstvo upravo s ovim najmanjim uzrastima. Evo, Karlovac ima dugu veslačku tradiciju i na neki način je isto dio identiteta našeg grada. Imamo te naše lijepe rijeke i ljubav prema veslanju je zaista, primjećuje se. Mislim, postoji jednostavno, ima puno ljudi koji su prije desetljeća puno veslali. Moram priznati da nam je jako drago da u našem klubu skupile su se brojne generacije bivših veslača. To je već sada nekoliko generacija, od onih rođenih 60-ih godina pa do onih najmlađih. I evo, prostori na Rakovcu postali su prostori ne samo za veslanje i treniranje, postali su prostori za međusobno druženje. I ono što je možda najvažnije, jednostavno stvaranje neke nove dodatne vrijednosti. Naime, kao što sam rekao, nama je cilj popularizirati veslanje, ali i bavljenje samim sportom. Nije nam prvenstveno cilj samo, naravno, kao i svaki klub, imamo ambicije osvajati medalje na najvećim natjecanjima, ali prvenstveni cilj je bavljenje sportom tijekom cijelog života, dakle cijeloživotno bavljenje sportom i, dakle, promoviranje zdravlja i zdravog načina života. Spomenuli ste na početku da je veslanje jedan od najzdravijih sportova, pa zašto je ovdje malo saznamo nešto više? Pa zato što dok veslate rade velika većina mišića na vašem tijelu, dakle i ramena i leđa i ruke i noge. Dakle, to je sport koji je i fizički jedan od najzahtjevnijih sportova. Mislim da je bilo neko istraživanje, ako me dobro sjećanje služi, da je od veslanja jedino još možda zahtjevniji triatlon. Dakle, zahtjeva veliku fizički napor. Ali isto tako, to je sport sa vrlo malo ozljeda. Dakle, u veslanju sportaši, čak i oni profesionalni, za razliku, ne znam, od nogometaša, skijaša i brojnih drugih, vrlo malo nastradavaju. Naravno, u svakom profesionalnom sportu, pa tako i u veslanju, dolazi do ozljeda, ali, dakle, nisu to takve ozljede kao što su u drugim sportovima. Mm-hmm. Kakva je vaša veza s veslanjem? Pa ja sam veslao ukupno 12 godina, od toga 8 godina na veslačkom klubu Korana. Naime, sa kojih 9 ili 10 godina otac me upisao na veslanje. Ne znam ni sam zbog čega, vjerojatno i njemu se svidio taj sport. I bio sam uvijek visok dječak, pa je pretpostavljam da i sam otac mislio da je to dobar način da mi se jednostavno izgradi muskulatura i nekako ta kralježnica koja je, s obzirom na brzi
rast bila uvijek osjetljiva, očvrsne, odnosno mišići, očvrsne ovoga, kako ne bi bilo neke, ne da Bože, skolioze, kifoze ili ostalih bolesti. I moram priznati da je to jedna od komparativnih prednosti veslača. Naime, mi smo svi naučeni hodati i sjediti, dobro, sad se trenutno ne vidi, ravno. To je ono što smo, dakle, naučili od ranog djetinjstva, baveći se veslanjem, dakle, uspravno držanje. I bavio sam se, kažem, do 18. godine veslanjem na veslačkom klubu Korana i onda još 4 godine na fakultetu kroz studentsko veslanje. Studirali ste politologiju na Fakultetu političkih znanosti, pa evo, odakle interes za to? Mislite, interes za veslanje ili... Pa za politologiju, da pređemo na druge interese. Pa u politologiju sam ušao sasvim slučajno. Jednostavno, kao srednjoškolac nisam znao šta bi upisao i kako je kolegica krenula na prijemni iz političkih znanosti, tako sam krenuo ja sa njom. Diplomirao sam na političkim znanostima, nakon toga sam završio još postdiplomski studij iz komparativne politike i nakon što sam se zaposlio u knjižnici, završio sam i studij bibliotekarstva, s obzirom da je to bio uvjet da ostanem raditi na tom poslu. Evo, prilično visok stupanj obrazovanja, što je, vjerujem da vam je ipak dalo jednu širinu da za sve ovo ostalo što radite, samo smo kratko nabrojali, udruga Polka, evo, je možda zanimljivo da malo kažemo nešto više o tome, koje su aktivnosti, koja je neka svrha, na koji način vi neke svoje interese možda možete razvijati kroz to? Pa udruga Polka je osnovana, sad ću možda ovoga i krivo reći, mislim da je 2013. godine, evo koliko me sjećanje dobro služi. Do sada je kao jedna mala udruga napravila jako puno projekata, možda je najupečatljiviji i javnosti najvidljiviji projekt Krleža u Karlovcu, a kao jedan od glavnih nusprodukata tog projekta je i onaj veliki mural Miroslava Krleže u Krležinoj ulici. Naravno, to je bila samo jedna od aktivnosti tog projekta. Tu su bile i brojne druge. Naime, obilježavali smo tada godišnjicu smrti našeg velikog književnika Miroslava Krleže i naravno poveznica su tu ta tri karlovačka dečka s kojima je Miroslav Krleža surađivao. Uz sam, dakle, taj mural, bilo je tu i predstava sa varaždinskim kazalištem Tri kavaljera Frajle Melanije, zatim tu je bilo ovoga književni susret, tribine i brojne druge aktivnosti. I uz, dakle, brojne druge projekte, uz tog Krležu u Karlovcu, bilo je, dakle, puno drugih projekata. Ono što je važno za udrugu Polka je i portal Aktiviraj Karlovac. To je portal medija zajednice koji djeluje, dakle, u sklopu same udruge i na biti cilj je da građani u biti sami pišu i stvaraju, kreiraju vijesti. Jesu li građani prepoznali tu mogućnost ili još ima prostora, vjerujem? Pa ima prostora. Naime, Aktiviraj Karlovac je dugo godina bio i prijavljen na Agenciju za elektroničke medije i preko ovoga toga se nastalo i sufinancirati ovoga taj medij zajednice. Naravno, mi bi voljeli da taj medij zajednice funkcionira puno bolje, da ima puno više aktivnih i agilnijih građana, ali evo, za sada je tako kako je. A kako komentirate, evo sad kad smo već dotakli to, Aktiviraj Karlovac, znamo da nekako ljudi, mi mislimo da u Karlovcu je tako, ali pretpostavljam da je tako i u drugim sredinama, da ljudi vole kritizirati, ali se sami ne vole aktivno uključiti. Kako to komentirate? Pa mislim da je to jedno tipično ovoga karakteristika svakoga čovjeka, ovoga, jer je puno lakše biti u poziciji kritičara nego sam nešto napraviti. To je svagdje tako, ovoga, sjediti u naslonjaču i možda komentirati na društvenim mrežama je puno jednostavnije nego, ali naravno ovoga, kod samog aktivizma, osim vremena i volje, vi se morate i susretati sa svim mogućim ovoga
posljedicama koje taj aktivizam nosi, tako da pretpostavljam da većina ljudi ne želi izaći iz te neke zone komfora. Vratimo se evo knjižnici. Počeli ste u knjižnici za mlade, je li tako? Tako je. Počeo sam 2000... Što pamtite ovako najviše iz tog razdoblja? Pa knjižnica za mlade je otvorena 11.7.2003. godine, što je zanimljivo, otvorena baš na moj rođendan. Ja sam se zaposlio u knjižnici, dakle, kojih pola godine kasnije i radio sam sve do 2017. u toj ustanovi. Dakle, to je jedna netipična ustanova, odnosno nije tipična knjižnica, s obzirom da većina aktivnosti su organizacije različitih predavanja, tribina, radionica, izložbi, prvenstveno namijenjena mladima. Zamišljeno je tako da bude dislocirana, s obzirom da se i mladi kao takvi ne vole spajati niti s onim mlađima, niti sa onim starijima, i kao takva, dakle, mi smo bili prva ustanova u Hrvatskoj koja je napravila takav dislocirani odjel. Žao mi je jednostavno to što mladi nisu u većoj mjeri prepoznali mogućnosti knjižnice za mlade. Ne kažem da se u knjižnici za mlade ne nude puno događaja i aktivnosti za mladih, nude se, ali volio bih da u samoj knjižnici borave puno više. Naravno, tu je veliki problem i samog prostora, možda da je adekvatnije opremljen, da ima više mjesta i svega ostaloga. Naravno, mi kao knjižnica otvoreni smo svima, pa tako i to mjesto postalo i mjesto za brojne penzionere koji su nastavili tamo čitati. Tu je taj možda jedan... Knjižnica za mlade i sve koji se tako osjećaju. Da, tu je možda tako jedan nesklad između tih mladih i starih, i tu možda razlog zbog čega rjeđe borave, ali stvarno knjižnice za mlade u svih tih, koliko je sad već od 2004. do danas godina, dakle 17, je stvarno nudila i nudi i dalje pregršt aktivnosti za mlade, i mislim da je po tome prepoznata u gradu. Nakon knjižnice za mlade krenuli ste u centralnu ustanovu. Tako, dakle, to je jedna ustanova knjižnica za mlade bila, dakle, samo dislocirani odjel gradske knjižnice, tako da sam ja u biti samo premješten u centralu na studijski odjel. I dalje vodim poslovnu knjižnicu koja je u biti formalno smještana i dalje u knjižnici za mlade. Tu radimo, dakle, brojna predavanja, radionice vezane za, trenutno sada radimo programe financijskog opismenjavanja, ali i brojne druge programe koje potiču mlade na samo poduzetništvo. I ono što je možda još važno za reći, dakle, pokrenuli smo 2018. godine TEDx Karlovac Library konferenciju, koja se formalno, dakle, održava pod pokroviteljstvom gradske knjižnice, ali, dakle, unazad 2 godine, s obzirom na ovu pandemiju, dakle, ne održava se u samim prostorijama knjižnice, tako da smo prošle godine imali TEDx konferenciju u Zorin domu, a ove godine u Atriju znanja Veleučilišta u Karlovcu. Pa evo, prilika nam je da možda malo i više kažemo o samom TEDx-u, o čemu se radi, sama ideja. Pa TEDx je jedna neprofitna organizacija usmjerena idejama vrijednog širenja. Osnovan 84. ako se ne varam godine. Tijekom godine, to je, pardon, TED kao TED je neprofitna organizacija, TEDx su lokalno organizirani događaj. Naime, oni su tijekom godina vidjeli da postaju sve popularniji i popularniji i da jednostavno moraju napraviti, dati mogućnost drugima da organiziraju slična događanja u TED iskustvu, tako da oni izdaju takozvane licence za organiziranje TEDx događaja, gdje se moraju pratiti apsolutno sva pravila koja TED nalaže. Jedna od tih licenci je i TEDx Library, dakle, događaj koji se organizira u samim knjižnicama. On je specifičan jedino po tome što je ograničen broj na 100 ljudi,
i što se naravno mora odvijati u samoj knjižnici, sve ostale, dakle, po svim pravilima kao i sve ostale TED konferencije. Mi smo treća knjižnica u Hrvatskoj koja je dobila tu licencu za organiziranje TEDx Library konferencije. Prva je bila Koprivnica, koji su to još krenuli do 2015. godine ili 13. zaboravio sam sad, da nije ni važno. Ali važno je to da su oni bili prva knjižnica u Evropi u biti koja je dobila takvu licencu i vrlo su bili uspješni u tome i dan danas ovoga rade, mislim čak i dvije TEDx konferencije tijekom godine. Mi smo ponukani, dakle, njihovim iskustvom također zatražili tu licencu i moram priznati da je to jedan dobar način kako bi se pokazalo da knjižnica aktivno sudjeluje u društvenoj, aktivno sudjeluje u zajednici, dakle, potiče ljude na sam aktivizam. Uh-huh. Da, ovogodišnji gosti, evo možda kratko samo da se podsjetimo. Pa govornici zapravo, je. Ovogodišnji gosti su bili glumac Dušan Bučan, zatim meteorologinja Dunja Drvar Mazoko ili Mazoko, više ne znam ni kako se izgovara, stolno tenisačica paraolimpika Sandra Paović, te dvije domaće snage, dakle naš poduzetnik infografičar Boris Benko, te Morana Rožman sa svojim Kastler paviljonom i temom Kako se voli Karlovac. Zanimljiva ekipa, zanimljive teme. Kakvi su dojmovi? Pa dojmovi su bili jako dobri. Naime, nakon svake TEDx konferencije imamo, dakle, mi na ulaznicama tražimo mailove ovoga svih gostiju kako bi ovoga ih onda TED pitao mišljenja, dakle neku evaluaciju samom ovoga događaju i svi ti mailovi su pozitivni, dakle te feedback koji smo dobili od njih su pozitivne iskustva. Ono jedino što možda moramo zamjeriti, ne možda, već sigurno moramo zamjeriti sebi, to je bilo loše ozvučenje, tako da evo ovim putem se ujedno ispričavam svim onima koji su gledali snimke naših TEDx govora. Snimke su bile loše kvalitete zbog toga što se jednostavno, kažem, zbog pandemije morali smo premjestiti događaj u atriju znanja i nismo se snašli, nažalost, ovoga, kod samog snimanja. Nadamo se da će nam naši gosti to, naša publika to oprostiti i evo da ćemo sljedeće godine tu grešku ispraviti. Mm-hmm. Koliko se unaprijed planira, recimo, novi događaj? Pa 3-4 mjeseca svakako treba. Ovoga, moram naglasiti da je TEDx konferencija mora se organizirati, dakle, bez ikakvih financijskih sredstava. I zato ona zahtijeva, po naravno TEDx pravilima, i zato ona zahtijeva puno napora. Dakle, ona, gosti se ne plaćaju. Svaki gost mora doći besplatno, plaćaju mu se jedino ovoga sami putni troškovi, ukoliko je za to ima potrebe, a sve ostalo, dakle, mora biti besplatno i zbog toga je tu potreba angažiranja brojnih ovoga sponzora, pa i ove godine smo imali brojne sponzore i ovim putem mi se zahvaljujem, jer bez tih sponzora, dakle, naprosto TEDx konferencija ne bi mogla funkcionirati. Naravno, tu je i veliko zalaganje organizatora i evo ovoga, kod nas u knjižnici, nas 11 radimo, to jest taj broj varira od 11 do 13 svake godine na TEDx konferenciji i koliko god to je zvuči ovoga velik broj, to je stvarno neki put nas je i malo koliko ovoga puno poslimo oko same organizacije. Mm-hmm. Evo, mislim da smo tijekom emisije dokazali, zapravo mogli brojne predrasude o knjižničarima i knjižničarkama razbiti, da nisu to neki ovaj zatvoreni tipovi koji su tamo među knjigama samo i ovaj izdaju knjige i ovaj puno čitaju. Vaš, evo, raznolik spektar interesa te predrasude ruši. Ima li još nešto što možda nismo spomenuli, a što je onako zanimljivo pa i bitno? Pa ne znam, meni je zanimljivo ovoga što ljudi često zaboravljaju da je knjižnica izrazito važan faktor u samoj zajednici. Naime,
Knjižnice su sam temelj u biti demokracije i kao što znate, knjižnice su nastale, pričamo o javnim knjižnicama, naravno krajem 19. početkom 20. stoljeća, upravo kao posljedica dviju revolucija, Francuske revolucije koja je dala opće pravo glasa, naravno i te industrijske revolucije koja je stvorila brojne, potrebu za brojnom kvalificiranom radnom snagom. I onda se otvaraju, dakle, te javne škole i javne knjižnice. I ovoga, često zaboravljamo, dakle, da u biti knjižnice su produkt same demokracije, ali isto tako same stvaraju demokraciju. Naime, knjižnice su svojim slobodnim pristupom informacijama trebale biti i nadam se bit će još uvijek neovisno o ovim problemima koje se trenutačno sada događaju vezano za koronu, dakle da ćemo i dalje zadržati taj status institucija koje daje nesmetan pristup informacijama svakom građaninu, neovisno na spol, vjeru, rasu i bilo šta drugo. Kakva je rodna struktura u knjižnici našoj Karlovačkoj? Ima li više muškaraca ili žena, otprilike onako? Pa rodna struktura je takva da nas od većina djelatnika, dakle su većina djelatnika su ženskog spola, ali ima nas i nešto muškaraca, mislim 7 ili 8 ako se ne varam, tako da evo, nije baš ovoga da je 100% ženska profesija. Tako, evo, lijepo je to istaknuti. Pa ništa, Miroslave, još možda da se za kraj podsjetimo ove crowdfunding kampanje, na koji način se, recimo, mogu uključiti zainteresirani, gdje su dostupne informacije? Ovako, informacije su dostupne na web stranici Veslačkog kluba Karlovac, dakle www.vk-karlovac.hr. pod crowdfunding kampanja. Tamo je dostupan broj žiro računa, kako za ovo zemlje, tako tu zemlje, dakle, tako i za međunarodne uplate. Nadamo se, kao što sam već rekao, da će se odazvati svi simpatizeri, prijatelji kluba, svi oni koji nas podržavaju, bilo dakle fizičke, bilo pravne osobe, i omogućiti nam da nastavimo ono što smo započeli. Naši planovi su veliki. Za sada se zadržavamo, dakle, primarno je, kao što smo već par puta, kao što sam već par puta spomenuo, otvoriti tu školu veslanja. Nadam se da će ljudi osjetiti naš entuzijazam, našu volju, naše htjenje da nešto promijenimo na bolje, da smo otvoreni svima. I evo, da će nas podržati u tome i da će uplatiti. Isto tako, ovoga, podsjećamo da nam je važno bilo kakva uplata, bilo to 10 kuna, bilo da prošire riječ ovoga drugima o našoj kampanji, i evo, pozivam sve da nam se pridruže. Isto tako, mislim da je bitno istaknuti da veslanje nije isključivo muški sport, nego naprotiv, i sami sigurno poznajete puno veslačica. Upravo tako, i u našem novom klubu ima isto tako puno veslačica. Nadam se da će ih i biti i u buduće što više, kako i ovih starih, tako i mlađih naraštaja. Mislim, što se tiče veslanja, da tu ravnopravno stojimo, da je tu, dakle, puno ravnopravnije raspoređeno nego što je to, na primjer, u knjižnici. I nadam se da će tako i ostati. Hvala vam lijepa. Evo, od srca puno uspjeha da ovo sve izrealizirate, pa da se nađemo onda tamo negdje na vašem terenu, da tako kažem. Može. Hvala lijepa. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se za tjedan dana.